Evo, dajem riječ doktoru Lujeniću. Evo, zahvaljujem se, lijepo pozdravljam. Tema je primarna zdravstvena zaštita i provođenje zakona o zdravstvenoj zaštiti, odnosno bolje rečeno neprovođenje. Vi ste većinom svjedoci da je zakon o zdravstvenoj zaštiti izglasan u Saboru još u listopadu 2018. da je objavljen u Narodnim novinama u studenom 2018. a stupio na snagu 1. siječnja prošle godine. Zakon o zdravstvenoj zaštiti u svojim odredbama predvidio je između ostalog donošenje više od 40 podzakonskih akata, dakle pravilnika i raznih drugih akata. Ono što treba reći da je do današnjeg dana manje od 10, točnije svega 6 pravilnika koji su predviđeni tek donesen, a da ostali još nisu objavljeni. Podsjećam da su rokovi za podzakonske akte, u prvom redu pravilnike, koje je Zakon o zdravstvenoj zaštiti definirao, istekli sa 30. lipnjem prošle godine. Dakle, kasni se u donošenju pravilnika i drugih podzakonskih akata koje je sam zakon predvidio, a držimo da je bilo sasvim dovoljno vremena i u onom pripremnom razdoblju kod izglasavanja, a i kad je zakon stupio na snagu, da se ti pravilnici donesu. Kada govorimo o primarnoj zdravstvenoj zaštiti, Komora i KOHOM ponovno upozoravaju cjelokupnu javnost da se Zakon o zdravstvenoj zaštiti na predviđen i propisan način ne provodi gotovo ni u jednoj hrvatskoj županiji. Iako je, podsjećamo, na snazi od 1. siječnja 2019. godine. Naime, većina županija u manjoj ili većoj mjeri opstruira provedbu zakona i to na način da ne primjenjuje njegove odredbe, da usporeno provode pripremne radnje za implementaciju zakona, u provedbene propise unose dodatne otežavajuće elemente kojima se izravno onemogućava provedba samog zakona. Također, opetovano propisuju tržišne cijene najma za ordinacije primarne zdravstvene zaštite, očito s namjerom zadržavanja onog birokratskog aparata od domovima zdravlja, uprava, ravnatelja, administrativnog osoblja, dok im zdravstveni radnici, u prvom redu liječnici, i dalje odlaze u sustav, odnosno u smanjenom broju ulaze u sustav primarne zdravstvene zaštite. U primarnoj zdravstvenoj zaštiti, sad govorimo o liječnicima obiteljske medicine, je bilo 2359 liječnika. Danas, na današnji dan, ima ih manje od 2220. Znači, u ove zadnje tri godine mi bilježimo samo brojčano pad liječnika u obiteljskoj medicini sa 139 liječnika. Međutim, ono što je još lošija situacija, to je da za 5 godina mi imamo zapravo liječnike koji imaju preko 60 godina najmanje 628 liječnika od tih 2200 koji će otići u mirovinu. Osigurati da nositelji timova od 2020. godine u djelatnosti obiteljske medicine može biti samo specijalist obiteljske medicine po uzoru na cijelu Europu. Naš ministar je prošle godine izrekao da Hrvatska ima nadstandard i da to njoj nije potrebno. Znači, obavezali smo se na nešto što naša zdravstvena administracija ne misli provesti. A specijalizacija obiteljske medicine je jedna od najcjenjenijih u Europi i upravo je to razlog zbog kojeg naši liječnici, specijalisti obiteljske medicine odlaze u Europsku uniju gdje ih čekaju rašireni hrvati. Još jedan put bih apostrofirala. 628 liječnika starijih od 60 godina, 600 liječnika u dobi između 55 i 60 godina, a samo 185 liječnika koji su trenutačno na specijalizaciji iz obiteljske medicine. A mladi nemaju razloga da uče. Naime, nisu osigurane specijalizacije, odnosno edukacije, kao što ste čuli. Plaće u primarnoj zdravstvenoj zaštiti su najniže liječničke plaće u sustavu, a isto tako stvorena je jedna percepcija u kojoj se liječnike baš i ne cijene. Naravno, nisu plaćeni i nemaju priliku za edukaciju. Prema tome, zašto bi ostali u takvom sustavu?
Mi liječnici koji smo okupljeni u KOKOM-u, koji je najveća udruga obiteljske medicine u Hrvatskoj, pristupili smo tom problemu kao odgovorni profesionalci, brinemo se za opstojnost svoje struke već godinama i kao takvi sudjelovali smo u radnoj skupini ministarstva za izradu novog zakona, stalno inzistirajući da se stvore preduvjeti stimulativni da liječnici postanu, odnosno da se novi privuku. Nažalost, iako je zakon usvojen na način koji nismo baš smatrali idealnim, ali ipak u njemu su postojali neki stimulativni elementi, to se sada ne primjenjuje. Što su ti stimulativni elementi? To je prije svega mogućnost slobodnog izbora liječnika da izabere model po kojemu će raditi. Da li kao zaposlenik doma zdravlja ili kao privatni liječnik u ugovornom odnosu sa HZZO-om.